Ovo je obitelj Nikolić iz Siska. Jedna od sve većeg broja obitelji koje su novi dom pronašle u Slavonskom Brodu. Pobjegli su, kažu, od potresa i privremeno se smjestili kod Mire i Dragana. Pobjegli su od potresa, normalno djeca su u stresu, ne može spavati cijelu noć, budi se, imaju stres. Čak i oni odrasli, ne samo djeca. Svi. Ja sam uz njih i uvatila stres istom ne spavamo. Njihova šesteročlana obitelj preko noći je dobila još 16 članova, pa ih je pod istim krovom 22. Kako se snalazite? Evo, ima prostora za sve? Ha, čuj, svi dole spavamo. Na spužbe ovite sami. Neko se to je, kako je. Tiskamo. A šta ćemo? Bolje je to, djeca su na topom, na sigurnom, mirno spavaju. Bolje je to nego da bude vani u auto da spava tamo. Slično razmišljaju i druge obitelji u brodskom naselju Josip Rimac. Još smo tu kod punca, što je ona tu u Slavonskom Brodu, pa tu smo se smjestili. Ja, nas petročlana obitelj i još dvoje braće i sestra smo došli tu kod punca. Strah je, kaže, još uvijek prisutan, a trenutak u kojem im se promijenio život teško je i opisati. Katastrofa je bilo, znači troje male djece, ne znam šta, ko djeda trči, ne, stvarno ono bunjeni, katastrofa bilo. S područja Siska u Slavonski Brod od potresa do danas došlo je više od 40 obitelji, koje ukupno broje oko 290 članova. Najveći dio stigao je upravo ovoga vikenda. Iz početka su to dolazi, maltene, ajmo reći, na familijarnoj, na rodbinskoj bazi dolazili su obitelji, možda dva, tri auta. Međutim, u subotu sam dobio u naselju jedan bum, gdje je krenula kolona. Zbog takvog razvoja situacije pune ruke posla ima i Crveni križ. Sve obitelji se popisuju kako bi im se što prije moglo i pomoći, jer došli su, ističu pojedinci, bez ičega. To tim ljudima najviše nedostaje? Za sad im nedostaje hrane, nedostaje najviše ta hrana za djecu, isto te pempase i veliki broj ljudi više ni nema, jednostavno nemamo gdje ih smjestiti, kreveti, kako se zove, ti madraci. Osposobljavaju se zato i neiskorišteni objekti, jer ističe Destanović, kako sada stvari stoje, brojke će u sljedećim danima biti i veće. Ipak, koliko god novih stanovnika dođe, oni će ih, kažu, sve dočekati raširenih ruku. Ovo se to i nama dogoditi isto. Oni bi nas primali.